Prvi ukrcaj na brod nakon završenog pomorskog fakulteta ili škole, najveći izazov u karijeri budućih pomoraca. U zadnje dvije godine i sve teži, jer se kadeti teško zapošljavaju i ukrcavaju u brod. Problem kadeta je ukrcaj povezan na globalnoj razini, što uglavnom ljudi sa istoka, jeftinija radna snaga, se lakše ukrcavaju nego što se mi u Europu ukrcavamo na brod. Ali izgleda mi da se to malo poboljšava, ali do prije dvije godine bilo je teško ukrcati kadeta. Jedna je to tema istaknutih na Skupštini Hrvatske udruge pomorskih kapetana, kojom ove godine presjeda Udruga pomorskih kapetana Sjevernog Jadrana. U Pomorskom fakultetu Rijeka istaknuli su i problem potencijalnog onečišćenja mora. U slučaju akcidentne situacije, Hrvatska nema prikladna plovila za skupljanje otpadnih voda ili gašenje požara. U Jadran godišnje ulazi otprilike 120 milijuna tona nafte, što u italijanske, što u slovenske, što u naše ruke. Međutim, imamo ljudu sreću da se još nijedna akcidentna situacija nije dogodila na otvorenom moru. Da nam se nešto dogodi, naš turizam bi bio pokopan istog trenutka. Raspravili su i u plutajućem LNG terminalu u Omišlju. Projekt na kojem se koplja lome na relaciji lokalna zajednica vlada. Oni podržavaju. Mi podržavamo LNG terminal s time da su to brodovi koji nisu zagađivači, koji su visoke tehnološke građeni, da su već u opticaju u svijetu već 50 godina, a pozitivno je to što ovaj kraj, ovaj riječki zaljev, luka Rijeka je sposobna da primi i takve brodove. Zalažu se i za izdavanja koncesija na zahtjev, te za veća socijalna prava pomoraca.